prve kategorije, a ima i helikoptere ako zatreba. Kad je riječ o štićenim osobama i njihovim primjerice privatnim putovanjima na otoke, je li u tom slučaju ti policijski brodovi moraju biti aktivirani, odnosno ih pratiti? Uvijek. Dakle, štićene osobe prve kategorije imaju osiguranje kojeg se oni čak ne mogu ni odreći. I policija je uvijek tamo. Dakle, to su brodovi koji su inače i onako u tom akvatoriju, ako je primjerice Dalmacija, to su policijski brodovi, policijske uprave Splitsko-dalmatinske, Dubrovačke, Zadarske, Šibenske, kako god. I ti brodovi su angažirani u svakom trenutku kad je u pitanju štićena osoba prve kategorije. Znači, ono što ja pokušavam shvatiti vašu logiku vašeg pitanja, pa vam pokušavam pomoći. Brod je tamo. I primjerice, ja sam štićena osoba prve kategorije, što nisam. I idem, ne znam, na otok koji god hoćete. Policijski brod je tamo. I onda ja razmišljam što mi je ekonomičnije, sjednem na brod. Čak mi je to jeftinije nego da idem trajektom, jer trajekt moram platiti kartu. A brod koji je inače u funkciji pokrivanja tog akvatorija i funkcije zaštite osobe prve kategorije je angažiran za tu osobu. Kratko, MUP-ovih automobila, koliko je njih po drugim ministarstvima i... Pa dali smo taj podatak, jednostavno MUP ima kao ministarstvo najveći broj automobila i to nije nikakva praksa od jučer, uvijek je MUP bio taj koji je drugim tijelima državne uprave, znate kako idu ti procesi nabave kad govorimo o automobilima, mi smo uvijek uskakali i uskačemo svi ovi automobili koji su na raspolaganju drugim tijelima državne uprave se daju temeljem njihovog molbe, onda našeg odobrenja, potpisuje se sporazum, oni snose sve troškove u tom razdoblju, uključujući leasing ukoliko je auto na leasing, ali je privremeno i trebaju vratiti. Vaš koliko onda, ako je predsjednik ili osoba, štićena osoba prve kategorije na otoku, onda je sigurno logika stvari govori i jeftinije da dođe brodom koji će biti tamo i ovako i onako. A drugo je pitanje je li koristio neki drugi resurs, a brod je opet tamo. Mislim, čisto ono zašto je ono, recimo u ovom slučaju...